pedeset. Haltres. Na bazenu. I svømme Danas je vruće. I dag er det varmt. Idemo li na bazen? Skal vi gå i sve Jesi li raspoložen, raspoložena za plivanje? Har du lyst til at tage ud at svømme? Imasli ručnik. Har du et håndklæde? Imashli kupace gace. Har du et par badebukser? Imashli kupaci kostim. Har du en badedragt? Znašli plivati. Kandu swimme, kandu duke. Kandu skakati v vodu. Kandu sprengi v vade. Kje je tuš? Kje je brusebade? Kje je kabina za preslačenje? Kje je omklenisrum? Gdje su naočale za plivanje? er svømmebrillerne? Je li voda duboka? Er vandet dybt? Je li voda čista? Er vandet rent? Je li voda topla? Er vandet varmt? Smrzavam se. Jeg fryser. Voda je prehladna. Vandet er for koldt. Idem sada van iz vode. Jeg går op af vandet nu.